Nove promjene sve su izvjesnije i na kantonalnim razinama vlasti, posebice u kantonu Sarajevo, Tuzlanskom te Zeničko-Dobojskom kantonu. Inicijator je SDA. Na posljednjem stranačkom kolegiju zaključeno je da će zbog loših rezultata pokrenuti postupke za smjenu vlada i skupštinskih rukovodstava u ovim kantonima. Još u prošli petak službeni zahtjev za sazivanje sjednice na kojoj će se razgovarati o smjeni vlade SDP-ovca Fikreta Musića predat je predsjedavajućoj Skupštine Sarajevskog kantona Mirjani Malić. Za ovu smjenu potrebno je 18 glasova, a iz SDA tvrde da će ruku za ovu smjenu dići 19 zastupnika. Ima i u SDP-u i u SBB-u ljudi koji su prepoznali da zaista ovaj proces nije dobar i da građanima kantona Sarajevo što hitnije i što prije trebamo ponuditi kvalitetnija rješenja. Ako ponovo dođe do rekonstrukcije, novi premijer kantona Sarajevo bio bi iz SDA, a rukovodstvo Skupštine i Socijaldemokratske unije i Stranke za Bosnu i Hercegovinu. Sindikat policije kao i samostalni sindikat osnovnog obrazovanja i odgoja kantona Sarajevo u potpunosti podržavaju izglasavanje nepovjerenja aktuelnoj kantonalnoj vladi. Naveli su danas u saopćenju. Špekulira se također i o smjeni premijera Tuzlanskog kantona Seada Čauševića već neko vrijeme i o smjeni njegove vlade. Čuli smo takve izjave od onih koji vjerojatno priželjkuju da se to desi, ali evo ja ovim putem kao predsjednik kluba SDP odbijam bilo kakve špekulacije. Ne možemo od nekih principa odstupati. Dakle, na temelju platforme koja je potpisana sa SDP-om i Strankom za boljitak, naravno da valja dogovoriti i neke nova pitanja, SDA je spremna preuzeti odgovornost vlasti. Loš rad i skoro nikakvi rezultati, tvrde iz SDA, razlog su zbog kojeg će već naredne sedmice tražiti i smjenu vlade Zeničko-Dobojskog kantona na čelu sa Fikretom Plevljakom. U ovoj stranci tvrde da i za ovu smjenu imaju potrebnu većinu. Podršku i u ovom kantonu imaju od samostalnih sindikata i sindikata obrazovanja. Ako do ovih rekonstrukcija dođe, a sve je izvjesnije da hoće, bit će ovo drugo obaranje kantonalnih vlada u samo 2 godine.